Psalam 12. Pomagaj, Gospode, jer nesta svetih, jer je malo vjernih među sinovima čovječim. Laž govore jedan drugome, usnama lažljivim govore i srca dvolična. Istrijebit će Gospod sva usta lažljiva, jezik veličavi. Ljude koji govore, jezikom smo jaki, usta su naša u nas, ko je gospodar nad nama? Videći stradanje nevoljnih i uzdisanje ništih, sad ću ustati, veli Gospod, i izbaviti onoga kome zlobe. Riječi su Gospodnje riječi čiste, srebro u vatri očišćeno od zemlje, sedam puta pretopljeno. Ti ćeš nas, Gospode, odbraniti i sačuvati nas od roda ovoga do vijeka. Bezbožnici idu naokolo, kad se oni podižu, sramote se sinovi čovječiji.